Evo nas, napokon. Znači, dvorac je sagrađen u 13. stoljeću i od tada je bio sjedište britanskih vladara, odnosno vojvoda, sve do, recimo to tako, spajanja sa Francuskom, odnosno gdje je Bretanja spala pod Francusku, tamo negdje krajem 16. stoljeća. I od tada je bio britanska rezidencija francuskih kraljeva, francuskih vladara. Sve je tamo do revolucije, a sada je u njemu muzej. Ovo bi provjeriti, ali nekom logikom da ovo je Anne de Bretagne, ćerka vojvode koji je sagradio dvorac. Evo i ovdje ljudi piknikuju, odmaraju, uživaju. I evo nas. Unutar zidne, ovo je zaista lijepo. Ovo je zaista lijepo ovdje. Smo unutar zidina. Evo ovdje se puno bolje vidi. Sada popeti gore. Evo ovdje, kao što vidimo, je upravo 1532. francuski kralj, pa recimo proglasio ujedinjenje Bretanje sa francuskom kraljevinom. Ovdje smo prošli malo prije vlakićem, a jučer i pješice. Išli s kolodvora. Tamo ravno je ono što piše SNSS, se vidi i kolodvor. I kao što rekao, znači malo prije, nekad je rijeka Loire dolazila skroz do ovdje, dok je nisu napravili korito, umjetno korito. Su zadržali nekih 100-tinjak metara od dvorca. Ovdje to možemo i vidjeti. Brodovi koji prolaze uz dvorac. To je bilo od 15. do 18. stoljeća. U 19. su već sagradili jedan kej. A evo, danas u samom strogom centru, znači više nema rijeke Loire. Nema rijeke Loire pored dvorca, to je bilo znači ovaj dio sagrađen još u prvoj polovici 20. stoljeća. 17 sati. Želim još do otoka, nećemo onda ulaziti u dvorac. Nego idemo dalje u obilazak. Da zaključimo ovo, pošto smo jučer kad sam bili kod dvorca sam spomenuo od Obradog, odnosno barona Gilles de Retz, serijskog ubojicu djece iz 15. stoljeća. Neću puno o njemu pričati, ima video, stavit ću vam ovdje link. Samo ovdje mu je bilo osuđen je na smrt i pogubljen je negdje na otoku. Inače, samo ću spomenuti još da je bio znači bio je baron britanski, odnosno francuski, i
prijatelj i ratni drug Ivane Orleanske koji je kasnije zamračio i ubio je između 100 i 200, po nekim izvorima čak i 600 djece i mladih u svoje doba, u toj svojoj ludosti, u nekim ukusnim, mračnim ritualima, ali kažem, to postoji zaseban video pa možete ga pronaći i pogledati. Evo nas ponovo na otoku, točnije na samom kraju otoka. Ovdje je ovi s lijeve i s desne strane se rijeka Loire ponovo spaja i odlazi tamo ravno prema oceanu. Idemo sada malo prošetati ovdje iz autobusa. Dok smo dolazili sam vidio mehaničkog slona u akciji, samo bila je gužva, nisam mogao izvaditi kameru, nadam se da će još uvijek biti u pokretu dok stignemo tamo. To je ovaj Marcin de Lille, slon koji kruži gradom, nadam se da ćemo ga naći. Ovo smo jučer isto vidjeli iz bicikla s druge strane. Barovi i klubovi za duhovnu mladost. I ne samo mladost. Ovo bi sjest. Opet ništa bilo zgorega. Australski bar. Evo, sjeli smo malo odmoriti umorne noge i okrepit se. Ovdje u šetnicu. Dobar dan. Gospođa vas pozdravlja sve. Prilično lijepo vrijeme, lijepo toplo sunčano za uživanje. I evo nas ponovo na ovom dijelu otoka. Ove uspomene na brodogradilište. Sad ćemo proći tu gdje su brodovi. Samo da vidimo i ove zgrade koje su sada stambene zgrade. A ovdje su bila porinuća broda u Loiru. Isto impresivno zdanje. Evo još jedna rampa porinuća brodova. Pretpostavljam da se tako zove. Nekakvi škverani, oproste ako griješim. Ovo nije bilo karusel, ni jučer nije bio u funkciji, nije ni danas. Ovo je na više nivoa. Obično su samo na jednom nivou. Evo ovdje tabla. Da se pazi na djecu. Sunce šeće. Naravno, odricanje odgovornosti, da su odgovorni skrbnici, staratelji, roditelji. Išće da se nešto dogodi. To su ti, zove se otočke mašine, između ostalog to je i taj slon kao glavna atrakcija. I onaj karusel, ali ima tu još toga, da li se to sad zatvara. Možemo njime tu ući. Čini se zatvara. Gore samo neka galerija. Nažalost, čini se da nećemo vidjeti slona ni u vodu, ni kako spava. Prekasno to je ono što sam rekao, da ne stignem sve jednostavno. Prekratko je to za dan i pol. Se ne stigne obići. Zaista malo toga. Tako ako planirate doći na neki produženi vikend
barem 3 dana, 4 idealno. Sve te mašine su iz knjiga Jules Verna, koji što sam rekao je rođen ovdje u Nantu, čak nedaleko, ne tako daleko odavdje. Znači da su iz knjiga ili su inspirirane Jules Vernom. Tako će ovdje sve, ovo je bilo brodogradilište nekada, sada pamene zgrade, muzeji. I ova atrakcija je zatvorena. Ovdje je rano prolazio slon kad smo bili u busu. Nažalost, mimo išli smo se s njim. Probat ću ga pronaći neki kratak video koji mogu podijeliti s vama negdje na internetu pa ga ubaciti. Ovo. Što kaže naš narod, nije jebe lijep nego uporan. Pa evo, upornost se isplatila. Ovdje spava. Znači ovdje se možete popeti gore. Postoje 2 galerije u sredini i skroz gore. Vidite, ima tu i iza točkove. A ovo sve se, kao što možete vidjeti, pokreće, mijenja kako je ova velika stopala. Ovdje je kabina vozača koji s tim upravlja. Nećemo ga vidjeti u funkciji, ali barem ćemo ga vidjeti. To je ta gromada. I on ovdje kruži, zaista kad je u funkciji to impresivno. Izgleda ovako je impresivno, ali kad vidite to u pokretu je zaista nešto posebno. Ovdje isto dokona omladina. Evo ipak smo našli slona koji je glavna atrakcija i možda najpoznatiji u današnje vrijeme uz dvorac i katedralu, najpoznatija atrakcija u gradu, posebno među mlađom populacijom. I Nant kao grad mi se jako svidio. Dobro je organiziran, život je puno neusporedivo sporiji i lakši nego u Parizu. Nema te frenetičnosti, te ludnice, te konstantnog stresa, gdje se stalno trubi, prolaze sirene od policije, hitne, vatrogasaca, gdje zaista nemate sekunde mira, gdje svi neku trče, jure, žure po metrojima, autobusima, tramvajima. Ovdje to nisam primijetio, bar ni u približno u takvom broju kao tamo. Grad je lijep, barem ovaj centar, širi centar što smo obišli. Javni prijevoz je dobro organiziran i što je jako bitno, besplatan je vikendom. Pa čak inače nije pretjerano skup, posebno mjesečne i tjedne karte, pa čak ni ove dnevne nisu jako skupe. Tako da zaista kao neki potencijalni izbor za život se čini prilično dobro. Rekao sam, Atlantski ocean je jako blizu, što je još jedna prednost u svakom slučaju. Sve u svemu zadovoljni sam od francuskih gradova koji sam obišao. Možda Nantes i Bordeaux bi bili onako u vrhu što se tiče neke opće kvalitete života. Bio sam u razgovoru s gospođom kad smo dolazili, pa nisam snimao kad smo došli, to ću snimiti na odlasku, evo ovdje možete vidjeti meni. Iznimno pristupačan restoran gdje uglavnom rade sa pačetinom, sve je na neki način vezano s patkom. Gore i kat, zove se jednostavno The Frenchi. Ima odlične ocjene kako na TripAdvisoru, tako i na Google i potpuno zasluženo. Nažalost, evo već smo pojeli, nisam snimio, ali uglavnom najbolje do sad i nešto jako dugo nisam tako dobro jeo. Odlično je bilo sve što smo jeli. Evo, ovaj restoran idemo sad platiti. Forfait. Evo, unutra još
Sve je bilo fantastično, evo za 2 osobe sa pićem 40 eura, zaista za ovakvu kvalitetu. Porcije nisu prevelike, taman dovoljno da se čovjek najede, ali bolje tako nego da su veće porcije pa da je skuplje, a onda ostaviš pola u tanjuru. Naravno, niko nije kapacitet da sve pojede, ali zaista topla preporuka od svih ovih što smo samo ne samo u Nantu, već jako dugo nisam tako dobro jeo zaista za takvu hranu jeftine pare. Sutra ćemo možda još malo prošetati ujutro. Ću podne i po nazad za Pariz. Evo, čak i ovo dobra ima. Ljudi piknikuju. Malo je doduše zahladilo. Iako smo sjedili na terasi, ja sam bio u kratkoj majici, ali onako uz vjetrić. Na trenutke nije bilo ugodno. I ovo je trebao biti posljednji video, ali sam vidio da bi bio predugačak. Tako da u sljedećoj epizodi pogledajte što se sve može naći na najvećoj tržnici u Nantu. Kušali smo domaći kozji sir, a kušali smo i originalni sirijski burek. Saznajte kakav je u sljedećoj epizodi, a do tada hvala vam na gledanju i veliki pozdrav!